I ove su godine uoči blagdana svih svetih članovi društva za obilježavanje grobišta ratnih i poratnih žrtava te predstavnici Varaždinske županije i grada Varaždina položili vijence i zapalili svijeće na spomen i sjećanje na žrtve poratnih likvidacija Drugog svjetskog rata. Spomen križ Dravska šuma Varaždin podignuti u spomen na žrtve Varaždina, varaždinskih zatvora i logora, kao i za one žrtve čija su tijela potkraj svibnja, lipnja i srpnja 1945. godine bila bačena u rijeku Dravu. Znali smo za te žrtve na temelju izjava svjedoka koje su tu stradali. Znali smo da je masu varaždinaca iz logora varaždinskih bilo odvedeno, kao i sudionika križnog puta, zatvora i logora koji su bili na više mjesta u gradu. Nakon toga smo dali zahtjev da se napravi spomen križ kojeg smo, hvala Bogu, zahvaljujući mnogim dobrovoljcima i pojedincima, uspjeli 2004. godine tu postaviti. To spomen obilježje, zvano Dravska šuma Varaždin, postavljeno je u spomen na prešućene građane grada Varaždina, među kojima je bio profesor Ganilec, svećenici Kaštelan, svećenik Biskupca stradali, a i žrtve koje su tu pokopane, dakle, koje su tijekom potkraj 5., 6. i 7. mjeseca plutali smjera Slovenije uz ovale rijeke Drave i zaustavljale se negdje na usprudovima koji su nizvodno od grada, a i uzvodno bili. Uz članove društva, počast žrtvama poratnih likvidacija Drugog svjetskog rata i poraća, odali su i predstavnici Varaždinske županije i grada Varaždina te drugih udruga. Barem trećina građana Hrvatske na nekakav način u nekom dijelu imala u svojim užim ili širim obiteljima žrtve koje su bile nevine ili u najmanju ruku i kad nisu bile nevine, a bilo je naravno i takvih, ali su bile bez suđenja žrtve poratnih, neposredno nakon rata zločina, i to što smo ovdje, što imamo priliku obilježiti, sjeći na njih, što postoji i križ, što postoji na groblju varaždinskom isto tako, za sve njih mogućnost da se obilježi i svijećom je važno, neka je vrsta utjehe. Moja punica je ovdje govorila kod postavljanja križa i citirat ću njezinu izjavu: neka križ bude mrtvima na spomena, živućima opomena kako se bezoblje više nikada ne bi ponovilo. Dok se prisjetimo samo onih detalja, znači leševi su plutali po Dravi, mislim jezivo, stvarno jezivo, i naravno da moramo dati dostojan pijetet svim žrtvama, kako i poraća, ali tako i žrtvama iz Domovinskog rata, i jednostavno ne smijemo to zaboraviti. Ja se ovom prilikom i zahvaljujem i organizatoru i ljudima koji se i brineju oko toga, i zato u stvari i jesmo danas ovdje da se i prisjetimo svih tih nevinih žrtava koje su nažalost stradale u svim tim postkomunističkim ili svim tim događanjima koje su se dešavala poslije Drugog svjetskog rata. Molitvu kod spomen križa predvodio je velečasni Ivica Cujzek, župnik župe Svetog Fabijana i Sebastijana, a počast žrtvama su prigodnim pjesmama odali članovi pjevačkog društva Arka. Povodom blagdana svih svetih članovi društva položit će vijence i zapaliti svijeće i na ostalim mjestima stradanja i kod postavljenih spomen obilježja, kao i na grobovima preminulih članova društva.